Lijep pozdrav cijenjeni gledatelji, gledate subotnje izdanje emisije Izdvojeno. Pandemija virusa COVID-19 prouzrokovala je velike gospodarske probleme koji tek trebaju izaći na vidjelo. No u moru negativnih vijesti i crnih scenarija po hrvatsko gospodarstvo pojavio se tračak svjetla u vidu domaće poljoprivrede. Proteklih se mjeseci dokazalo da je od hrvatskog nacionalnog interesa jačati poljoprivrednu proizvodnju i prehrambenu industriju kroz povećanje njezine konkurentnosti, digitalizaciju te kvalitetno upravljanje i financiranje. Uvoz je bio obustavljen, granice su bile zatvorene pa smo se morali okrenuti domaćim proizvođačima. Je li pandemija koronavirusa nenadani spas za domaću poljoprivredu? Pokušat ćemo odgovoriti u današnjoj epizodi, a odgovore će nam pružiti mlade snage kojima smo se okrenuli. A jedna mlada snaga je danas sa mnom u studiju ovdje, a to je Marin Marasović. Marine, dobrodošao u studio Laudato televizije. Dobro večer gledateljima i hvala vama na pozivu. Marine, ti si urednik Gospodarskog lista, inženjer si agronomije, imaš 26 godina. Kako je došlo do toga da si se tako mlad i od malih nogu zaljubio u poljoprivredu? Pa, ajmo reći da je moja obitelj, znači generacijama, kroz povijest praktički moja obitelj živi na selu. S očeve strane dolazi moja obitelj iz blizine, u blizini Trija, znači mjesto Ugljane, dok je sa, tu u Zagrebu sam cijeli život zapravo živio u okolici Zagreba na jednom selu gdje smo uvijek smo se bavili poljoprivredom, uvijek smo proizvodili za sebe nešto, imali smo neki svoj komad zemlje i tako se evo ga, i rodila ta neka ljubav prema poljoprivredi. Kasnije sam, znači nakon srednje škole, završene opće gimnazije, upisao agronomski fakultet, smjer ekološku poljoprivredu. Za vrijeme fakulteta sam probao već s vlastitom proizvodnjom, gdje sam vidio koliko je to mukotrpan posao, ali ujedno i zadovoljavajući posao, koliko te taj posao ispunjuje. Nakon završetka agronomskog fakulteta uspio sam se zaposliti, dobio sam priliku zaraditi u Gospodarskom listu, inače našem najstarijem poljoprivrednom časopisu koji izlazi već 179 godina i evo ga. Znači ti si za vrijeme fakulteta dok su drugi radili studentske poslove, dijelili letke, vozili rentakar i što već, ti si proizvodio, ti si sadio, ti si uzgajao. Pa nije da ni ja nisam probao druge poslove, ja sam isto probao razno razne studentske poslove, ali sam isto tako iskušao i proizvodnju doma gdje sam imao određeni komad zemlje, 2-3 tisuće metara kvadratnih, na kojoj sam probao nešto proizvesti i vidjeti kako je to biti zapravo poljoprivrednik u praksi. Više ne živiš u okolici Zagreba, sada si u Zagrebu. Imaš li još komadić zemlje koje obrađuješ? Imamo, evo, sreću, imamo uz vlastitu kuću i komad vrta, znači malo većega, gdje proizvodimo za vlastitu obitelj i za naše prijatelje ako treba. Protekla dva mjeseca izolacije otkrila su brojne prednosti mane zemlje u kojoj živimo, naše Hrvatske. Jedna od uvedenih mjera bilo je i zatvaranje granica, uvoz je bio obustavljen i tada se po prvi puta, otkad ja znam za sebe, Hrvatska okrenula kompletno našim malim proizvođačima, pa i sam sam imao iskustvo da sam kupovao poljoprivredne proizvode od jednoga moga susjeda kojeg sam upoznao i on me donosio svježe voće i povrće na kućnu adresu. Kako mi stojimo sa vlastitom proizvodnjom u Hrvatskoj? S vlastitom proizvodnjom u Hrvatskoj rekao bih da, to jest brojke pokazuju da nismo samodostatni. To je samodostatni smo, ja mislim, nekih 60-70%. U proizvodnji povrća smo, ja mislim, oko 50, između 50 i 60%, brojke tu variraju svakog dana. Isto tako i u proizvodnji voća. Jedino s čime smo samodostatni u Hrvatskoj smo sa žitaricama, trešnjama i mislim da smo, nisam siguran, sa mandarinama ili tako, a ove ostale proizvode sve moramo nabavljati i u velikim količinama. Znači nismo samodostatni, a imamo i veliku površinu zemlje koja je neobrađena. Znači preko 400.000 hektara zemlje je neobrađeno koja bi se mogla iskoristiti za normalno za proizvodnju i za zaposliti možda neke mlade ljude, dati im priliku. Ja sam naišao na informaciju da jedan hektar zemlje može godišnje prehraniti 27 osoba koje žive u toj zemlji. Drugim riječima, naša zemlja Hrvatska bi mogla prehraniti 11 miliona stanovnika. To sam naišao na takvu informaciju. Da, mislim više manje ta zemlja, tih 400.000 hektara,
nije ona cijela obradiva, ali veliki dio te zemlje je obradiv i mogao bi se iskoristiti u poljoprivredne svrhe i svakako tu bi se moglo i zaposliti, kao što sam rekao, i mlade ljude, dati im priliku, ali to bi država trebala organizirati. Da, zapravo nismo samodostatni, ali opet nije potrebno toliko uvoziti hrane. Pa uvoz je isto dobar za našu ekonomiju, uvoz izvoz, ali nije potrebno. Mi smo povećali, znači koliko znam, mislim da je za 13% smo povećali uvoz, ali za 24% smo povećali izvoz, tako da smo opet u nekakvom plusu tu. Bavljenje poljoprivredom nije samo proizvodnja hrane. Poljoprivreda utječe i na okoliš, potiče razvoj ruralnih krajeva, zapravo spriječava ljude da se iseljavaju sa sela u gradove, ali je i vrhunska prilika u kombinaciji s turizmom. Da. Turizam je prilika za one poljoprivrednike, znači koji imaju svoj OPG, da dajmo reći, postignu bolju cijenu proizvoda. Osim bolje cijene proizvoda i postižu bolju, znači, promidžbu svojih proizvoda kroz turizam. I na neki način to je neka vrsta koja kod nas još je razvijena i razvija se, ali u Istri u većoj mjeri, u Dalmaciji možda u malo manjoj mjeri, ali svakako vrsta turizma u kojoj bi trebalo dodatno ulagati i dodatno raditi tome i poticati to. Naišao sam na informaciju da svega 2% hrvatskog turizma čini ruralni turizam, a najviše toga sam baš vidio u Istri gdje su popularni ti OPG-ovi gdje čovjek može doći prenoćiti, može doći i pojesti, degustirati domaću hranu i tako. Tako je. Mislim da svaki naš gost ne bi samo trebao doživjeti iskustvo sunca i mora. Znači samo da dođe, bude boravi u nekom apartmanu, ide se okupati, nego trebali bismo više promovirati našu zemlju i više im pokazati neke druge vrijednosti koje imamo, poput te naše domaće hrane, pokazati im naša sela i kroz taj način ćemo svi profitirati. Jedan od takvih koji je uložio u svoj OPG i koji se trudi da se ljudi ne isele sa sela je naš idući gost kojeg ćemo spojiti preko Skype-a, a to je Matija Cetinić Frankos, osnivač poljoprivredne zadruge ekoloških uzgajatelja bobičastog voća. Matija, čujemo li se? Dobro večer, pozdrav vama svima u studiju, čujemo se dobro. Matija, kad spominjemo spoj turizma i poljoprivrede, idealni su primjer OPG-ovi. Kako si ti došao na ideju da otvoriš jedan OPG? Na ideju da pokrenemo poljoprivrednu proizvodnju, stvar je krenula više iz nekakvog hobija. Nakon aktivne sportske karijere prepustili smo se u tu jednu poljoprivrednu priču. Dobro nam je krenulo i onda smo jednostavno došli do zaključka da je sad ta proizvodnja postala toliko velika i zahtjevna da ili ćemo krenuti nešto konkretno napraviti ili ćemo jednostavno nečim drugim se u životu baviti. S obzirom da volimo izazove i raditi sa rukama, onda smo se definitivno našli poljoprivredi i nismo požalili ni jednog dana. Nakon 20 godina veslanja i sporta kojim si se aktivno bavio i kao trener i kao sportaš, dospio si u poljoprivredu. Koja je razlika u životu jednog poljoprivrednika i jednog sportaša? Koliko ja vidim ovo iskustvo koje imam, onako površinski je to različito, ali u biti je poprilično slično. U kojem smislu? Kad se baviš sportom, ti imaš natjecanja za koja se pripremaš. To ovisi od sporta, može biti 2, 3, 4 natjecanja godišnje. Dok u poljoprivredi, u poljoprivrednoj sezoni se pripremaš za onaj vrhunac, to je u biti berba ili žetva od koje očekuješ da bude i kvalitetan urod i kvantitativan urod i da imaš jedan kontinuitet u tome. Tako da tu je puno rada, puno promišljanja, planiranja, tako da puno, ono što bi statističari rekli, pozitivne korelacije ima između sporta i poljoprivrede. Definitivno. 2017. godine si proglašen najboljim mladim poljoprivrednikom. Kako si primio tu nagradu i zbog čega si konkretno nagrađen? Tako je, 2017. sam izabran za najboljeg hrvatskog mladog poljoprivrednika. Prijavili smo projekt Beri Organika, poljoprivredna zadruga Beri Organika. I ja bih rekao da je priča, da je snaga naše priče bila ta koja je pobijedila, jer smo pokazali da se poljoprivredom uspješno mogu baviti ljudi koji nisu nužno iz poljoprivrednog sektora. Ali ono što je bitno je da smo se sjeli za stol, da smo skupa nešto dogovorili, da smo to proveli u djelo i da imamo na kraju dana i rezultate za pokazati. Ne treba se zanemariti niti šaliti jer poljoprivreda je u principu
posao i na kraju dana brojke su te koje dominiraju u cijelom tom području i smatram se izuzetno sretan i blagoslovljen što sam dobio tu nagradu i ta nagrada je značila i OPG-u našem i zadruzi da napravimo korak bliže tržištu jer je zadruga dobila medijskog prostora puno i to nam je puno ljudi, puno poslovnih kontakata dovelo i jedno prekrasno iskustvo koje ću cijeli život pamtiti. Matija, zašto je važno da se mali poljoprivrednici udružuju? Zašto su te zadruge toliko važne? Važno je zato jer kada pogledate malo presjek jednog našeg prosječnog poljoprivrednog gospodarstva, dolazite da njegov proizvodni output, odnosno površina koju on u biti obrađuje njegove, nije dovoljna da bi on bio konkurentan. Sad su stvari još malo nekompliciranije, ali zahtjevnije jer smo sada dio tržišta Europske unije, znači zajedničkog tržišta, dio smo i zajedničke poljoprivredne politike i u svemu tome se jednostavno mi moramo snaći. Mi ne možemo više proizvoditi sve, znači ona filozofija da svi proizvodimo sve, mi možemo proizvoditi kvalitetne stvari, kvalitetnu poljoprivredne proizvode i to moramo raditi skupa da bi imali i prepoznatljivost i jednu masu proizvoda i jednu kvalitetu proizvoda da bi mogli konkurirati ostalim proizvođačima u Hrvatskoj i na tržištu Europske unije. Naišao sam na jednu informaciju dok sam malo istraživao tebe da vas više dijeli jedan traktor, tako da uštedite na mehanizaciji. Da, tako je. Na početku kad smo kretali u ovo sve skupa, mi smo morali staviti na papir koliko tebe u stvari košta pokretanje jednog poljoprivrednog projekta i kad pogledaš to su strašne brojke. Jedan prosječan traktor te košta, ne znam, recimo 50.000 eura, a koristiš ga možda 40, 50, 60 dana godišnje, ostali dio vremena on u principu parkiran u garaži. Što znači da si uzeo kapital koji si mogu nešto drugo uložiti u neki drugi segment svoje proizvodnje, ti si stavio u traktor kojeg ne koristiš toliko puno i često. E sad, nama je tu ta jedna situacija u kojoj nismo bili direktno iz poljoprivrede omogućila da možemo sjeti za stol, pričamo kolegama iz zadruge i ja, i rekli smo, čuj, ne mora svako svoj traktor imati. Na početku ćemo si pomagati, tako da oni proizvođači koji su si najbliži, oni će podijeliti jedan traktor. Da je to u praksi ponekad bilo teško izvedivo, da se kasnilo, da je, ali na kraju dana posao se odradio i mi smo išli naprijed. Iz sezone u sezonu smo sve bolji, znači taj jedan poslovni pristup koji smo zauzeli, racionalni, razboriti, nam je donio rezultate kojima se danas možemo pohvaliti. Evo, dok nas dvojica razgovaramo, sa strane smo mogli vidjeti proizvode koje ti proizvodiš u svom OPG-u. Pa daj nam malo opiši otkud interes za bobičastim voćem. Mi u Dalmaciji smo čuli za smilje, da je to dosta unosno za bademe, za lješnjake, ali bobičasto voće, evo, prvi put čujem da se baš neko uzgaja precizno bobičasto voće. Bobičasto voće je također bila jedna promišljena odluka, jer opet kad smo kretali u tu našu poljoprivrednu priču, onda smo razmišljali, ok, kojom točno granom bi se mi mogli, za što imamo potencijala se mi, ekipa i zadruge, baviti. I onda kada pogledaš ratarstvo, moraš imati jako puno zemlje, jako puno mehanizacije. Ako odabereš stočarstvo, onda moraš imati i životinje i nastambe, moraš imati i ogromnu mehanizaciju, puno ljudi, znači to su bili ekstremi koji mi nismo bili sposobni u tom trenutku jednostavno realizirati. Tražili smo onu vrstu proizvodnje koja kod nas ima na tržištu, za koje na našem tržištu ima interesa, to je definitivno bobičasto voće, nju najviše konzumiraju, mi smo u ekološkoj proizvodnji, to nam daje jednu posebnu čar i razliku spram ostalih proizvođača i Hrvatska je dobro tržište. Hrvatska cijeni dobar proizvod, ljudi vole naše proizvode i s bobicama smo pogodili omjer količine zemlje koju imamo, mehanizacije koju imamo i ne treba zaboraviti, tu treba jako puno znanja. Dok ti naučiš, dok ti nekakvu biljku posadiš, dok malo negdje pogriješiš, najskuplja stvar koju u biti ne možeš vratiti je vrijeme. I onda smo rekli, od kompletne poljoprivredne proizvodnje koja kod nas postoji, za što mi na kontinentu imamo dobre uvjete, i onda smo zaključili da je to bobičasto voće,
i u to smo se na koncu i upustili. A od onoga što u zadruzi ima, naša dominantna biljka koja je nas u biti proslavila je taj famozni haskap, odnosno sibirska borovnica. Ona zauzima preko 60% proizvodnje. Zadruga trenutačno ima nekakvih 70 hektara pod proizvodnjom, što nas čini Berio Organic jedno od najvećih poljoprivrednih zadruga u Hrvatskoj za ekološki uzgoj bobičastog voća. Jako puno kupine, maline ima, ali smo se i okrenuli ovim nekakvim pomalo zaboravljenim bobičastim vrstama kao što su crvena crna ribizla, dud. Mogli ste na fotografijama dud vidjeti. I to je naš prostor u kojem smo se pronašli i rekao bi da smo dobro odabrali. I kako sibirska borovnica uspijeva u Hrvatskoj, u kontinentalnoj Hrvatskoj? Svakako. Svakako uspijeva. Ovisi o sorti, ima svakakvih rezultata. Ono što je malo problematično je što kod nas u Hrvatskoj nema literature, nema nekakvog udžbenika koji ti možeš uzeti pa pročitati, pa ćeš sad ti naučiti nešto, dobiti nekakve osnove o uzgoju haskapa. To je čak i u svijetu. Znači, postoji literatura iz Rusije i Kanade. Koliko je sad ta literatura primjenjiva kod nas u našem podneblju, na sortama koje su se kod nas uzgajale, to ne znam. Ali rekao bi da većina sorti teško podnosi naše uvjete. Sibirska borovnica, ne treba zaboraviti, je biljka koja je izašla iz jakog minusa. Njoj kad je minus 20, njoj je skoro pa vruće. I sad zamislite kad takvu biljku dovedete ovdje kod nas, već na plus 15, plus 20, ona jadna vruća joj je. I onda to zahtjeva i mreže i navodnjavanje, mreže za zasjenjivanje, mislim, tako da. Ali evo, svake godine smo sve pametniji, hvala Bogu, učimo, razvijamo se i povezujemo se i s ostalim proizvođačima iz Europe i svijeta, razmjenjujemo informacije, imamo blisku i dobru suradnju sa Agronomskim fakultetom Zagreb, sa doktorom profesorom Frukom, tu moram spomenuti i Agronomsku školu Zagreb s kojima dobro surađujemo i htio bi im se puno zahvaliti jer zbog njih smo puno toga savladali, puno toga naučili i evo, to vam je primjer da gdje se hoće, onda se stvarno i može. Ti radiš ekološke proizvode. Danas stalno čitamo na policama ekoproizvod. Koliko je teško proizvesti hranu na ekološki način i što je zapravo jedan ekoproizvod? Da. To je izvrsno pitanje. Zašto? Kada prosječnom čovjeku, građaninu koji nije upušten u ekološku poljoprivredu, kažete ovaj proizvod ili ovo povrće ili voće nosi oznaku eko. To znači da je iz ekološke proizvodnje, ali to ne znači da se u ekološkoj proizvodnji ponekada neće koristiti određena kemijska sredstva koja su u ekološkoj proizvodnji dozvoljena. Klimu smo u potpunosti uništili, tako da svake godine se sve jači ekstremi vremenski javljaju. Ili je suša ili je vlaga, što znači da i štetnici se javljaju svakakvi, javljaju se razno razne gljivične, bakterijska, virusna oboljenja i njih je jako, jako teško suzbiti ako se ne koristi dopuštena sredstva u ekološkoj poljoprivredi. E sada, još jednu stvar treba napomenuti. Proizvod iz ekološke poljoprivrede ne znači da vi imate 0,00 bilo koje kemijskog sredstava. Najvjerovatnije će se u svakom tom proizvodu ili voću ili povrću naći tragovi nečega, nekakvog kemijskog sredstva koje je čovjek koristio, ali opet napominjem, sa liste dopuštenih sredstava. Tu se javljaju i zakonski problemi, takozvani drift se javlja, to je zanošenje. Karikirano rečeno, to bi bilo moj susjed koji je 100 metara dalje od mene šprica svoj vinograd kemijskim sredstvom sa aktivnom supstancom koja nije dopuštena u ekološkoj poljoprivredi, puhnuće jači vjetar i nanijeće kod nas u nasad. I takvi primjeri se znaju javljati. Zato se rade zelene barijere. To je takozvana zelena živa ograda visine oko 2 metra da blokira, da zaustavi to zanošenje tih kemijskih sredstava kojih tamo ne smije biti. I ono što je još jedna jako velika razlika, baš zato što smo jako ograničeni u izvoru kemijskih sredstava koji mi možemo koristiti, jako puno je ručnog i mehaničkog rada.
tog u konvencionalnoj poljoprivredi nešto manje ima jer se koristi više hemije, dok je to ovdje u ekološkoj poljoprivredi dosta izraženo i taj sektor, taj dio troškova čini jedan značajan postotak u ukupnom trošku, u proizvodnju, trošku proizvodnje u jednoj sezoni, u jednoj godini. Da, baš sam htio pitati iz kojeg su razloga ti proizvodi toliko skupi, jer odgovorio si mi na moje iduće pitanje, ali kako takve ekoproizvode učiniti dostupnijima ljudima? Jer ljudi se pretežno odlučuju za kupnju u shopping centru zato jer su im ekološki proizvodi preskupi. Definitivno jedan od načina koji ja vidim je da se ljudi udruže, da počnu, tu pritom mislim na proizvođače, da se udruže, da, jer kad dođeš pred jedan veliki trgovački centar, ako si mali OPG, tebe otprilike takav trgovački centar može, sad ti ga pod broj jedan ne možeš uopće opskrbljivati jer ti je proizvodnja premala, preslaba i onda se moraš udružiti. E sad, postoje razno razne tržnice, postoje razni modeli, lanci, takozvani lanci kratke opskrbe. To je ovaj model koji sada viđemo da se zbog korona krize dešava, ti brzi kratki lanci opskrbe koji su se pokazali fantastični. Proizvođači su se ujedinili, nisu se svađali, nisu ego svoj gurali unutra. Oni su rekli mi hoćemo prodati i naplatiti ovo što smo proizveli. I onda u tom kontekstu malo po malo taj jedan model kratkih opskrbnih lanaca lijepo zaživio. Dobar dio njih je uveo i plaćanje karticama. Nemojte zaboraviti, mi smo moderno, brzo društvo. Zašto ljudi vole otići u nekakav shopping centar? Zato jer može, što bi se kolokvijalno reklo, provući plastiku. Ne mora nužno nositi gotovinu sa sobom, on može plaćati kreditnom, debitnom karticom. Sada, kod većine poljoprivrednih proizvođača koji su se udružili, čovjek ne dostavi, ima POS-ov uređaj, klijent, odnosno kupac, može normalno platiti, može i beskontaktno platiti. Znači, mi smo se kao poljoprivrednici morali, korona je poslužila dobroj svrsi da nas pomakne u pravom smjeru. I volio bi vidjeti da se taj trend udruživanja rada s proizvođača i dalje nastavi. Eto, Matija, hvala ti na ovim lijepim informacijama koje smo saznali o tebe. I za kraj jedno pitanje, vidiš li se možda u ruralnom turizmu? Baviš li se time, ima li kakvih planova? Ruralni turizam ima strašan potencijal i to je nešto što je kod nas strašno zanemareno, jer eto, kad kažeš turizam, to podrazumijeva da idemo na more i to je vrhunac našeg turizma. Strašan potencijal leži i vrlo su komplementarne djelatnosti, ko što je vaš gost u studiju bio rekao, a ono što je strašno bitno je da ovo što ste i vi rekli, ja ne znam jer u ukupnom BDP-u to 1-2% sitno nešto igra i definitivno razmišljamo da se upustimo u jednu priču ruralnog turizma. Inače sam upisao i školu ovu agronomsku za agroturističkog tehničara, znači da se osposobim, da znam, da imam više znanja i definitivno ćemo u nekakvom tom smjeru krenuti. Hvala Bogu, sada postoje i fondovi, sredstva Europske unije koje također potiču tu proizvodnju. To su topovi 621, 641, 641. To većina poljoprivrednika zna i savjetovao bi kogod može, neka odabere, neka uzme ta sredstva jer puno dobrog se može tu na kontinentu napraviti. Ali opet to podrazumijeva suradnju i nas poljoprivrednika i ministarstva poljoprivrede i ministarstva turizma i turističkih zajednica. Jako je teško od danas do sutra, svi bi mi htjeli ruralni turizam, tu uopće nema dileme. Ali mi moramo u jednom trenu sjest svi za stol, raditi na dobrobit svih nas, tako da smo svi zadovoljni i onda konkretno krenuti nešto raditi. Jako dugo se priča o ruralnom turizmu, to ima strašnog potencijala, ali se to treba početi konkretno svakodnevno raditi i provoditi. I važno je naglasiti da sezona u ruralnom turizmu traje 12 mjeseci, a ne 3 mjeseca koliko sezona mora i kupanja. Tako je. 100% ste u pravu. Matija, hvala ti na uključenju u program Laudato televizije. Nadam se da mladi ljudi slušaju tvoj govor i tvoje riječi i da će se povesti tvojim primjerom pa se odvažiti na korak i da komadi zemlje koje imaju ispred kuće možda iskoriste i za proizvodnju pa potencijalno i za otvaranje jednog OPG-a. Da, ne uzgajajte travnjake, uzgajajte voće i povrće. Hvala vam što ste me pozvali. Matija, hvala tebi, a Marine, mi se vraćamo tebi i tvojoj analizi. Marine, što vidiš kao najveći problem hrvatskih poljoprivrednika?
Pa upravo ovo što je sad Matija pričao, znači ovo je bilo jako zanimljivo. Rascjepkanost poljoprivrednog zemljišta i poljoprivrednici su mali. I oni kao mali ne mogu konkurirati velikima na tržištu. I to je jako veliki problem. Upravo zbog toga je naveo dobar razlog kao što imaju poljoprivredne zadruge, znači organizacije gdje zajedno nastupaju na tržištu i puno lakše konkuriraju, puno lakše plasiraju svoje proizvode. Osim toga, bilo bi dobro educirati poljoprivrednike i o marketingu, znači da se da znaju istaknuti svoj proizvod nešto, jer to je ono što danas proizvod znači prodaje, kad ga nečim istakneš. Znači ako on istaknut taj proizvod, on će se puno lakše prodati nego neki drugi, njegova konkurencija. Znači, isto tako kao problem je naveo i kod pisanja projekata, znači za dobivanje sredstava iz europskih fondova, jel tako, i tu bi trebalo educirati i pomoći. Koliko je to komplicirano napisati jedan EU projekt? Često govorimo EU projekt, EU fondovi. Koliko je to komplicirano za jednog poljoprivrednika da dobije neka prva sredstva? Za nekog poljoprivrednika koji nije završio neki fakultet, možda čak i za one koji su završili fakultet, mislim da je dosta komplicirano i da bi trebalo mi tu pomoći pri pisanju takvih projekata. Kao problem bih još naveo i znači, cijene i kao i skladištenje. I, znači, kad im dođe proizvod, često se desi da ako nemaju gdje skladišti svoj proizvod, stisnu ih znači jači trgovci i moraju davati svoje proizvode po niskim cijenama, u bescjenje praktički. Kako potaknuti mlade da se bave poljoprivredom? U medijima poljoprivreda nije prikazana kao nešto atraktivno. Mlade više privlače kompjuteri, moderna zanimanja, uredi. Kako ih sad približiti zemlji? Pa rekao bih da poljoprivreda traži strpljivost, a danas je u ovom modernom vremenu sve brzo ubrzano i poljoprivreda mlade više manje baš i ne zanima. To jest ne zanima ih mjeru koju bi trebalo, a mi bi se trebali usmjeriti, budući da smo zemlja ogromnih potencijala, trebali bi se usmjeriti na poljoprivredu i turizam, te znači te mlade, neću reći prisiliti, ali ih ponukati da na neki način obrađuju zemlju, to bi država trebala organizirati, trebala bi znači potaknuti te mlade, osmisliti ne znam kakve projekte i reći im tamo ima posla, tamo treba teći raditi za neku pristojnu plaću, kako bi ti mladi mogli biti zadovoljni. Isto tako, mediji bi trebali puno više poticati te pozitivne priče. Mi kao mediji Gospodarskog lista konstantno svaki broj izbacujemo priče o uspješnim poljoprivrednicima, pokušavamo ih potaknuti. Isto tako izbacujemo priče i evo imali smo i ovo baš o agronomskoj školi koju je Matija spomenuo. Izbacujemo priče znači o školama, poljoprivrednim školama, osnovnim školama gdje profesori i učitelji uče tu djecu. Na koji način, to jest usađuju tu neku ljubav prema poljoprivredi od malena i pokušavaju ponukati. Isto tako, mi smo organizirali u 12. mjesecu prošle godine CroAgro sajam. To je bio poljoprivredni sajam na Zagrebačkom velesajmu gdje smo osmislili razno razne programe i jedan od tih programa je bio Akademija mladih poljoprivrednika. Tamo je sudjelovao i Matija i još neki uspješni mladi poljoprivrednici. Kakav je odaziv na takve? Pa bio je jako dobar odaziv. Mislim da je bilo 10 škola poljoprivrednih iz Hrvatske. Oko 300-400 je bilo tamo ljudi i imali smo program takav da su prvo bili mladi poljoprivrednici, uspješni koji su pokazivali svoje priče, kako su krenuli, na koje su prepreke nailazili, kako su stekli to što danas imaju. Nakon njih smo im ponudili prezentacije fakulteta u Osijeku i u Zagrebu poljoprivrednik. I nakon toga smo im ponudili znači, da im poljoprivredne tvrtke neke u Hrvatskoj, jake tvrtke, pokažu šta jedan agronom kod njih radi i što može raditi i koliko je traženo to. I mislim da su to dobre stvari koje i u buduće treba raditi. Evo u 12. mjesecu ove godine, da najavim odmah, organiziramo opet takav sajam, CroAgro sajam, na kojem ćemo opet organizirati takvu akademiju mladih poljoprivrednika. Danas se još više uključiti, još više mladih i još ih više zainteresirati za poljoprivredu. Kakva je perspektiva mladih po završetku agronomskog fakulteta? Imaju li se i gdje zaposliti ili moraju ovako krenuti sami s poslom? Pa rekao bih da je, koji u svim strukama u Hrvatskoj danas, većini struka, teško je pronaći posao i imam veliki broj kolega s fakulteta i prijatelja koji su, nažalost, morali su napustiti zemlju ili rade u nekim strukama ne povezanim s agronomijom, a to je malo čudno i nelogično da, na primjer, država te plaća, školuje ti fakultet 5-6 godina, ovisi koliko ideš, i nakon tog perioda te jednostavno pusti da odeš van, da radiš u nekoj struci, umjesto da tih 400.000 hektara zemlje koje nam je slobodno da se uloži, da se osmisli nešto, da se ponudi mladima posao, da tu se usavršavaju, na kraju da im se to sve vrati više struko.
Svakako tu mediji isto treba odigrati svoju ulogu i malo više pozitivnije i perspektivnije pričati o poljoprivredi i o mladim poljoprivrednicima. Pa da, ne bi trebalo to biti onaki senzacionalistički naslov kako inače idu po medijima, nego trebalo bi stvarno usmjeriti, pružiti pozitivne te neke priče mladih, ne mladih, nego općenito poljoprivrednika i pokazati im da i poljoprivrednik može biti uspješan čovjek. Evo, protekla dva mjeseca svjedočili smo ipak pozitivnim pričama u medijima kada su spominjani brojni OPG-ovi koji su donosili hranu našim ljudima kada nije bilo moguće kupiti tu hranu. Mi smo jednog takvog pronašli u Klisu pokraj Splita, a to je poljoprivrednik i OPG-ovac Ante Matić, pa pogledajmo reportažu s terena. Ante, gdje se mi sada nalazimo za naše gledatelje? Mi se nalazimo na području općine Klis, u Klis Varošu. Evo, kao što vidite, na tako reći pregrađu grada Splita, Klis je udaljen 11 km od centra grada, što je u ovom slučaju gdje ja živim u gradu, a zabavljam se ovdje na Klisu, velika prednost. Bogom dano je imati ovako polje blizu Splita, živite u Splitu, svaki dan možete doći malo raditi ovdje u polju. Pa je, i radi rekreacije i radi samog osjećaja da nešto privređujete, da održavate neku didovinu i tako, ima prednosti. I kada ste otvorili OPG? OPG je otvoren 2001. godine. Otvorila ga je moja mater. Ona je bila nosioc donedavno, ušla je malo poznije godine, pa smo je poslali u penziju. Radio Marija svira. Možete slobodno vidjeti, tu su dvije vrste tri vrste pomidora, dvije vrste kupusa, evo doli je mladi fažolet, ovdje je mlada kapulica, blitva, paprike, krastavci, tikvice, peršin, selen, između toga je i loza, trešnja, smokve, masline. Salata je tamo. Salata je, ima rotkvice, sveg ima, ima stvarno batata. Svega. I to dvije vrste batata. Dvije vrste batata. Poriluka, špinata, radića, evo, to je. A ovo je parcela neko oko 2000 metara kvadratnih, obradivih, jel? Ali nije na novo sve, imamo mi još na par lokacija maslinike i smokve, petrovače, trešnje i tako. Nabrojali smo jedno 20 različitih prehrambenih proizvoda. Tko vam sve pomaže obrađivati zemlju? Tu je obitelj, počeš od stare majke, sestre, dica, žena, kad stignu. I jel se može živjeti od poljoprivrede? Pa čujte, sigurno da može. Kad bi sve izračunali šta izvučemo iz ove zemlje, mislim da bi to bila jedna lijepa plaća za jednu obitelj. Jesu li danas mladi nekako odvojeni od zemlje? Što vi mislite? Smatrao li poljoprivredu da je to nešto neatraktivno, nezanimljivo i ne privlači ih to zanimanje? Poljoprivreda je tvornica na otvorenom. Tu vam niko ne može dati nikakvu garanciju da, evo, bura je puhala jučer, napravila više štete nego zima za cijelu zimu. Znači, niko vam ne može garantirati da ćete ono što ste zasadili uspješno i ubrati, ali poljoprivreda je i ljudi koji su daleko veći poljoprivrednici nego što sam ja, koji uzgajaju krave za mlijeko, oni pšenicu, oni kukuruz, nema niku garanciju da će on tu dobro zaraditi. Ili dobro, ili manje dobro. Politika države utječe na puno stvari. Nažalost, kod nas je takva situacija kakva je. Ne znam, uvoz je prevelik, ali mislim kad bi se drugačije posložilo zakone da bi Hrvatska i hrvatski narod puno više zavolili svoju zemlju i radili na njoj. Kažem opet, tvornica na otvorenom, nikova ne daje garanciju, ali nema slađega
proizvoda nego ubrat ili sa svog stabla ili ubrat sa svoje zemlje. A jesu li mali poljoprivrednici, pa i oni veliki, napokon došli na svoje u ovo vrijeme koronavirusa? Veliki su gospodarski gubici ovdje, ali barem je poljoprivreda profitirala, barem smo shvatili koliko nam je zemlja važna, naša. Ja se nadam da ste vi u pravu. I ovo što ste sad rekli, tako reći, cijelom hrvatskom pučanstvu bi želio da vas čuju i da čuju i mene i vas, da je zemlja sveta i da nikad neće iznevjeriti ako je obrađujete, ako je volite, ako je ljubite. Od nje se sigurno može dobro živjeti, sigurno. Ali treba imati preduvjete. Evo, reći ću samo jednu stvar. Hrvatska ima negdje oko 2% zemljišta pod navodnjavanje. Svake sekunde u Jadransko more, sad možda ću, ne znam točno, nisam provjerat, ali čuja sam taj podatak više puta, preko 900.000 kubika pitke vode, znači svake sekunde u Dinarskom slivu ulaze u Jadransko more. Kad bi Izraelci imali toliko vode, uopće pustinja ne bi postojala, garantiran. A mi imamo 2% navodnjavane zemlje. Dobro, mi Hrvati i automobile peremo pitkom vodom, tako da. Pa to ste dobro rekli. Mene je došla neka rodbina iz Kanade i kad su vidjeli da ja automobil perem sa špina, dakle pijem vodu, šok neshvatljivo, da. Koliko kokoša ima? Ha, 20. Prije mjesec dana sam ih nabavio i mogu vam reći da mi je žao što dugo ih nisam držao. Zaboravio sam da je kokoš najbolji prirodni čistač vrtla. Sve jedu. Sve jedu što je zeleno. Evo, sad ćete vidjeti kako to izgleda. I koliko jaja u danu bude? Od 20 kokošiju, negdje između 18 i 20 jaja, zavisi kako koji dan. A cijena jedne koke? Bila je 50 kuna je bila u nabavi. Jedu uglavnom prirodno sve tu iz vrtla što imaju, praktički drugog troška nema. Kroz mjesec dana se kompletno isplatilo svoje ulaganje preko jaja, prodane jaja. Da. Da. To je to. Ajmo vidjeti kako jedu. I evo, u vrijeme korona, vi ste preko Facebooka bili aktivni, tako sam i naišao na vas, prodavali ste svoje proizvode. Kako je to izgledalo? Pa evo, jako dobro. Ja i dan danas na račun Facebooka imam narudžbe 2 do 3 puta tjedno ljudima. Oni koji su provali moje proizvode shvatili su da je to stvarno izvorno. Ja sve njih pozivam i bilo koga pozivam da dođe ovdje na ovu zemlju i da vidi da je tu bačve sa očim gnjojem, da nema nikakvog prskanja, da je trava u svemu i mukotrpno se čisti, ne poliva se. Sve se radi ručno. I priroda vam vrati kroz kvalitetu i okus to što vi proizvedete. Neusporedivo je to kupiti u Kauflandu. Bio je to naš Ante Matić iz Klisa. Marine, je li primjer našeg Ante upravo ono što može zadržati ljude na selu? Pa, smatram da je. To je pravi primjer malog poljoprivrednika koji proizvodi, a opet može u jednu ruku i toga živjeti. I to je, znači, na taj način se i treba mlade zadržavati na selu, s tim da im se treba još ponuditi neki posao možda, dodatno. I eto. Ante je rekao da njegova prvotna misija je usaditi u zemlju da bi prehranio svoju obitelj. A još sa strane ko se zaradi, Bogu hvala, ali bitno da je obitelj sita. Pa to je u jednom ruku i hrana je zapravo najbitnija stvar. Ajmo reći, čovjek bez hrane ne može živjeti. Tako da ako uspiješ za sebe proizvesti, nećeš nikad biti gladan, a to je ono najbitnije. Evo, sada ćemo pogledati kratak pregled tjedna što se dogodilo u svijetu crkve, pa ćemo se još kratko vratiti na temu poljoprivrede. Tiskovni ured Svete Stolice najavio je kako će se Vatikanski muzej ponovno otvoriti za posjetitelje u ponedjeljak 1. lipnja. U priopćenju se također ističe da će se posjetitelji morati strogo pridržavati sigurnosnih i epidemioloških mjera. Ulaznice će se morati rezervirati online. Posjetiteljima će se na ulazu mjeriti temperatura, a maske za lice su obvezne.
Muzeji će biti otvoreni od ponedjeljka do četvrtka od 10 do 20 sati, a petkom i subotom do 22 sata. Nekad uobičajen besplatan ulaz posljednje nedjelje u mjesecu će izostati, a ukinut je i vlak koji je svake subote prevozio posjetitelje s Vatikanskog kolodvora u Castel Gandolfo. Vatikanski muzeji zatvoreni su za javnost od 9. ožujka, nakon što je u Vatikanu dijagnosticiran prvi slučaj zaraze koronavirusom, te ih se moglo samo virtualno razgledavati na njihovim službenim mrežnim stranicama. Varaždinski biskup Monsignor Bože Radoš uputio je pismo svećenicima u vezi ovogodišnjih slavlja prve svete pričesti i potvrde na području Varaždinske biskupije. Slavlja prve svete pričesti moguće je planirati i organizirati već od svetkovine Presvetog srca Isusova, 19. lipnja. Naravno, ništa ne priječi da to slavlje bude i kasnije, do polovice srpnja ili pak tijekom jeseni. O tome razgovarajte s roditeljima prvopričesnika i u razgovoru s njima donesite najbolju odluku. Možda se neće svi složiti oko predloženog termina, zato ih strpljivo slušajte i pronađite način da se otklone sve opravdane poteškoće, stoji u poruci biskupa Radoša. Što se tiče datuma slavlja svete potvrde, u dogovoru s dekanima Monsignor Radoš odlučio je da se ista može organizirati u ljetnom razdoblju, i to od svetkovine Presvetog srca Isusova 19. lipnja do 17. nedjelje kroz godinu, 26. srpnja, te u jesenskom razdoblju od blagdana rođenja Blažene Djevice Marije 8. rujna pa do svetkovine Krista Kralja 22. studenog. Pri određivanju datuma slavlja također vas pozivam na susret s roditeljima kandidata za taj sakrament, kako biste u dogovoru s njima našli zajedničko rješenje, ističe biskup Radoš. Poziva da se kandidati za potvrdu potiču da kroz ovo razdoblje, osim same katehetske priprave, redovito sudjeluju na nedjeljnim i blagdanskim misnim slavljima, kao i da nastoje svojim životnim izborima pokazati svjedočanstvo kršćanskog života. Bio je to pregled dana, a gleda u nas i preko društvenih mreža, pa smo na Facebooku dobili par poruka podrške. Šani nam piše: čestitam i želim vam puno uspjeha. Kako sam sretna da ste u Hrvatskoj doma i sa svojom obitelji. Jela piše: mogli bi mi u Hrvatskoj proizvoditi hrane za svoj narod, a izvoziti i živjeti od toga. Samo vladajući neka osluhnu seljaka. Naši ljudi hoće raditi. Božji blagoslov. Marine, evo, približavamo se kraju našeg razgovora. Ajmo se još malo vratiti kratko na seljaka. Je li danas među mladima sramota da se kaže: ja sam rođen na selu, ja imam svoje selo, ja se bavim poljoprivredom? Kako se ti osjećaš kao 26-godišnjak i kad kažeš: bavim se poljoprivredom i radim u jednom poljoprivrednom dvotjedniku? Pa ja osobno nemam problema s time, budući da sam i studirao, moji prijatelji manje više jesu ti koji su sa mnom studirali na fakultetu, koji završili sa mnom agronomski fakultet, a i općenito ne vidim razloga da se neko srami. To je, poljoprivreda je najbitnija praktički djelatnost, proizvodnja hrane, tako da ljudi bi se trebali, što se tog pitanja tiče, mislim da to nije problem. Ljudi, ja mislim da se mladi ne srame. Mislim da je veći problem to što nema posla i što se ne mogu negdje zaposliti, probati s poljoprivredom, nego, znači, kod nas zapravo samo oni najpoduzetniji mogu, imaju snage da pokrenu nešto svoje, ali većina ljudi nije takva. Većina ljudi nije toliko poduzetna da samo nešto pokrene, nego ih treba dati priliku, treba im dati šansu, treba im pružiti šansu da negdje, znači, započnu s poljoprivredom, da potaknuti ih i dopustiti im da griješe. To je nama, ono, nama mladima, mislim, najbitnije je dopustiti da neka pogriješimo. I gdje se vidiš za 10 godina? Pa imam neke planove za budućnost koji svi planiramo, je dosta daleko, ali svakako vezano uz poljoprivredu i... Vezano uz motiku, nećeš dalje motiku. Pisalo je motiku, tako je. Evo, Marine, za kraj razgovora, jedan poticaj mladima da se bave poljoprivredom, pa ćemo odjaviti emisiju. Pa rekao bi ovako mladima i općenito ljudima: bavite se poljoprivredom i uzgajajte voće, povrće, neke kulture, makar za sebe, znači da imate za sebe i za svoju obitelj. Ne mora vam to biti životni biznis, znači ne morate od toga imati prihode glavne, ali bavite se, proizvodite, živjet ćete aktivnije, živjet ćete zdravije, jest ćete na kraju krajeva zdraviju hranu, a i ostvarivati značajnu financijsku uštedu. Evo, Marine, dodatnu odjavu emisije nije potrebno raditi. Hvala ti na gostovanju u programu Laudato televizije i želim ti puno uspjeha u daljem radu i u budućim projektima. Hvala i vama na pozivu. Uistinu nema veće radosti od uživanja u plodovima vlastitog rada, a kad je u pitanju poljoprivreda, onda ste sigurni da vas plodovi vašeg rada neće ostaviti gladnima. Stoga se vratimo našoj zemlji dok još imamo našu zemlju.
Na izgled, zemlja traži mnogo, ali vraća višestruko, što smo se uvjerili u ovoj emisiji. Kad su se mladi uhvatili motike i napravili nešto, otvorili nova radna mjesta, obradili našu zemlju, zadržali mlada na selu i dali im neku perspektivu koju nemamo prilike gledati ni u našim medijima i općenito u razgovoru među ljudima. A mi ćemo se s emisijom vratiti i u ponedjeljak kad nas očekuje Josip Bartulić koji će govoriti o ponašanju mladih prema vlastitoj spolnosti te prirodnom planiranju obitelji. Ostanite uz program Laudato televizije. Laka vam i ugodna noć.